s kojim se teškoćama susreću mladi bez roditeljske skrbi nakon 18. godine, što za njih čini Caritas Zagrebačke nadbiskupije, kakav dom za njih gradi i kako ih usmjerava u novi život. Da život imaju, humanitarna je akcija u kojoj i vi možete sudjelovati. Kako? U novoj epizodi Jeste li znali, govori sestra Jelena Lončar, ravnateljica Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Gledajte u petak u 20:30.